Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Evo danas sa vama želim podijeliti pobožnost svetome licu Isusovu. Mnogi od vas ni ne znaju za ovu pobožnost, stoga je vrlo bitno da se ona širi i da ispunimo ono što Gospodin traži od nas. Sada ću vam ukratko ispričati kako je ona nastala, te ću vam reći i Gospodinove poruke. U mjesecu lipnju 1938. godine, dok je molila pred presvetim oltarskim sakramentom jednoj časnoj sestri, blaženoj Pierini de Micheli, ukazala se prekrasna gospođa, presveta djevica Marija, s malim škapularom u ruci. Škapular je bio načinjen od dviju bijelih tkanina spojenih konopčićem. Na jednoj tkanini bila je utisnuta slika Isusova svetoga lica s riječima oko njega. Gospodine, obasjaj nas svojim licem, a na drugoj tkanini bila je otisnuta hostija okružena zrakama s riječima oko nje. Ostani s nama, Gospodine. Presveta djevica približila se i rekla: ovaj škapular ili medaljica koja ga zamjenjuje, jamstvo je ljubavi i milosrđa koje Isus želi dati svijetu. U ovom vremenu putenosti, tjelesnosti i mržnje prema Bogu i crkvi. Razvučene su đavolske mreže da bi iščupale vjeru iz srdaca. Potreban je božanski lijek, a taj lijek je sveto lice Isusovo. Svi oni koji budu nosili ovaj škapular ili medaljicu, te svakog utorka pohode presveti sakrament kao zadovoljštinu za uvrede koje je primilo sveto lice mojega sina Isusa tijekom njegove muke i koje svakoga dana prima u euharistijskom sakramentu, bit će utvrđeni u vjeri, bit će pripravni braniti ju, primiti će milost da nadvladaju unutarnje i izvanjske duhovne poteškoće, zadobit će pomoć u opasnostima duše i tijela, imat će blagu smrt pod nasmiješenim pogledom mojeg božanskog sina. Svaka osoba pozvana je nositi medaljicu Isusova lica i svakom se preporuča da dnevno izmoli 5 slava Ocu na čast svetoga lica našeg Gospodina. Gospodinove poruke. Prikazuj bez prestanka moje sveto lice mojem vječnome Ocu. To prikazanje pribavit će spasenje i posvećenje tolikih duša. Ako ga budeš prikazivala za moje svećenike, čuda će se događati. Razmatraj moje lice i proniknut ćeš u bezdan boli mojega srca. Tješi me i potraži duše koje će se žrtvovati sa mnom za spasenje svijeta. Isus se opet pojavio dok mu je kapala krv i s velikom tugom je rekao: vidiš kako trpim. Ipak samo me rijetki shvaćaju. Koliko nezahvalnosti dobivam od onih koji tvrde da me ljube. Dao sam svoje srce kao najvidljiviji znak svoje velike ljubavi prema ljudima i dajem svoje lice kao vidljivi znak svoje boli za grijehe čovječanstva. Želim da ga častite posebnim blagdanom u utorak prije korizme, kojemu ću prethoditi devetnica, u kojoj će svi vjernici dati zadovoljštinu sa mnom
sjedinjujući se s Dioništvom u mojoj boli. Možda se neke duše boje da pobožnost i štovanje mojega svetoga lica umanjuje pobožnost prema mojemu srcu. Reci im da će naprotiv tako biti upotpunjena i još veća. Razmatrajući moje lice, duše će sudjelovati u mojim mukama i osjetit će potrebu da ljube i pruže zadovoljštinu. Nije li to onda prava pobožnost mojemu srcu? Promatrajući moje lice, tješite me. Ukoliko želite više častiti presveto Kristovo lice, postati štovatelj milosrdnog Kristovoga lica, možete to učiniti na način da se javite na mail adresu koju ću vam sada pročitati. Dakle, malim slovima sve zajedno, milosrdno Kristovo lice @gmail.com. Ponovit ću još jedan put. Malim slovima sve zajedno, milosrdno Kristovo lice @gmail.com. Neka te Gospodin licem svojim obasja i milostiv ti bude. S Bogom.